Dragi moji prijatelji sa centra i ljevice, moram vas obavijestiti da vaši predstavnici u Europskom parlamentu danas vrše možda najjači napad dosad na opstojnost Europske unije. Mislim da ćemo se svi složiti da ne trebaju svi ljudi imati jednak svjetonazor. Da mora postojati pluralnost, da mora postojati demokracija, odnosno mogućnost da svaki europski narod bira svoju vladu. No za europsku ljevicu i centar to je jednostavno neprihvatljivo u slučaju Mađarske ili Poljske. I dok bismo se svi danas u Europskoj uniji trebali baviti gorućim problemima poskupljenja, energetske krize, sve veće ilegalne imigracije, nama su glavne teme na plenumu Europskog parlamenta u Strasbourgu godišnjica Poljskog zakona o pobačaju i vladavina prava u Poljskoj. Non stop su Mađarska i Poljska na tapeti. Da se europska ljevica i pučani ne mogu suzdržati od nametanja svojeg svjetonazora drugima, vidjeli smo i prije 2 tjedna kad su svoj svjetonazor željeli nametnuti i Teksasu zbog njihovog novog zakona o zaštiti života. Nesposobnost ljevice da prihvati tu činjenicu da ima ljudi drugačijih svjetonazora, odnosno njihova isključivost, vodi k sve većim svađama i rušenju europskog zajedništva. To smo vidjeli i u povijesti kad su komunističke zemlje zatvarale svoje granice da ljudi ne bi mogli putovati. A u to isto vrijeme kad su komunisti zatvarali granice, kršćani, praktični vjernici su stvorili europsku zajednicu i to u puno težim vremenima kad su razlike između naroda bile puno veće, kad su rane rata bile još svježe. I ti ljudi, praktični vjernici, Schuman, Adenauer, De Gasperi, koji su, by the way, svi bili protiv pobačaja, njih bi danas zasigurno ljevica u Europskom parlamentu nazvala ekstremnim desničarima. Međutim, ti su ljudi uspjeli nadvladati sve razlike i podijeljenosti i stvoriti Europsku uniju koju danas ljevica opet ruši. Dragi ljudi, pogledajte činjenice. Poljski ustavni sud je donio odluku da je on nadređen europskim sudovima u područjima koje nisu u kompetenciji Europske unije. Dakle, Poljaci u potpunosti priznaju kompetencije Europske unije koje su eksplicitno zapisane i potpisane u europskim ugovorima. No to europskoj ljevici i pučanima nije dosta. Oni sad ne žele dati Poljskoj onaj novac za oporavak od covida na koji Poljska ima pravo. I mi dolazimo u Europskom parlamentu do apsurdnih situacija gdje recimo belgijski zeleni ili njemački socijalisti objašnjavaju poljskom premijeru što misli poljski narod. Pa tko predstavlja poljski narod? Zeleni ili socijalisti iz Njemačke i Belgije ili poljski premijer koji je dobio ogromnu većinu na poljskim izborima? I onda oni optužuju još poljskog premijera da on šuruje sa Rusijom. Kao da su Poljaci zaboravili da su do pred 30 godina bili pod ruskom čizmom i stoljećima prije da ih je Rusija tlačila. Dragi prijatelji s ljevice, pomirite se s činjenicom da postoji pluralnost, da postoje ljudi i vlade koji ne misle jednako kao vi. Pomirite se s činjenicom da pobačaj nije ljudsko pravo i ostavite Poljsku na miru i dajte im novac koji zaslužuju. A vi, podupiratelji Pučana i HDZ-a, na vas apeliram da uvidite da prihvaćanje ove isključive centralističke politike je dovelo do toga da Pučani gube izbore za izborima, zemlju za zemljom. Pa ne možete vi pobijediti socijaliste u centraliziranju moći. Pa to je lijeva politika. I zato apeliram na vas da se odreknete te agresivne politike i da se vratite svojim korijenima radi dobrobiti i Europske unije i Hrvatske.